Šesto poglavlje Lukinog evanđelja je onaj Isusov programatski središnji govor u kojem je izrečeno ono središnje iz evanđelja koncentrirano u nekoliko rečenica. Znamo da je Isus prije nego što će izgovoriti blaženstva proveo neposredno prije toga na gori, proveo je noć u molitvi, pozvao je učenike i usmjerio je svoje učenike da slušaju njegovu riječ i činio je mnoge znake čudesa, ozdravljao nečistih duhova, oslobađao. Iz njega je izlazila snaga koja ozdravlja. Tako i iz ove riječi koju sada čujemo, koju smo sada čuli, koju nam crkva donosi kao hranu, izlazi i na nas se razlijeva njegova riječ. Ova riječ koju sada čujemo nije ljudska, nego je njegova. Iz ove Božje riječi izlazi snaga koja ozdravlja i liječi srce koje je otvoreno, koje želi Boga, koje hoće, koje vjeruje Bogu. Iz njegove riječi izlazi snaga i razljeva se na nas, iz njegovih sakramenata, ovdje svete mise, izlazi ozdravljajuća Božja sila u svetoj ispovjedaonici, u svetoj pričesti. Krist, gospodin, nastavlja svoje djelovanje. Njegova riječ je učinkovita, njegovi sakramenti su djelotvorni. Tamo gdje je srce otvoreno, tamo gdje srce želi, tamo gdje srce traži, tamo gdje je pukotina. Koje srce ne može primiti Božju milost, ozdravljajuću silu koja je prisutna, koja dolazi čovjeka pohoditi i spasiti? To je ono, to su one zapreke koje su izrečene ovdje u blaženstvima, u drugom dijelu, riječima jao. Jao vama bogataši, jao vama koji ste siti, jao vama koji se smijete, jao vama kad vas svi budu hvalili. Ljudsko srce može postati zatvoreno za Boga. Zapravo ako pogledamo moderni svijet u kojem mi živimo, ljude, dobar dio ljudskog roda tako živi u zatvorenosti za onoga koji ih je stvorio. Iako u sebi čovjek ima neiskorjenjivu glad, žeđ za Bogom, ipak je negdje ta zatvorenost, ipak je negdje ta pukotina koja nije zapravo otvorena. Srce krvari, ali ne dopušta, ne želi da uđe, ne traži dovoljno ili se ne trudi dovoljno da dođe Božja ozdravljajuća sila. Kada Isus izgovara ove svoje programatske riječi, ovaj središnji govor, onda on kaže nešto što moderni svijet današnji treba čuti, što zapravo svaki čovjek ovo koji živi, prolazi ovim svijetom, treba čuti. Nešto što je uzdrmano, nešto što je poljuljano, nešto što je gotovo, čini se kao da ne postoji. A što je to? Isus ovim riječima izriče jednostavno, postoji smisao života. Postoji najdublja svrha ljudske egzistencije. I ona nije proizvoljna. Nju ne izmišlja čovjek. Ona je upisana neiskorjenjivo u srce svakog čovjeka. I čovjek može ostvariti taj smisao. I čovjek traži tu svrhu. I traži to ispunjenje. I ono postoji. I Krist ga gospodin otkriva. Način kako ljudsko srce postaje zatvoreno za onu najdublju svrhu ljudskoga postojanja koja je Bog, je ovo bogatstvo. Kada prihvatim kao svoju svrhu, odnosno načinom života, gestama, riječima, životnim usmjerenjem, da bogatstvo, odnosno dobro ovoga svijeta,
koja su sjajna, koja su izvrsna, koja su odlična, da ona budu svrha moga života, da ona budu razlog zbog kojega živim, prema čemu je usmjereno moje srce, što ispunja moju nutrinu, ja ću nužno biti frustriran čovjek. Zašto? Zato što je naše srce šire i veće nego što je nebeski svod. Naše srce je, ima ogromne težnje, ogromne čežnje, veće su od svoda nebeskoga. I ne postoje tolika dobra ovoga svijeta, da imam sva dobra ovoga svijeta, opet moje srce nije zadovoljno. Nije, jer jednostavno nije stvoreno za to. To nije njegova najdublja svrha i smisao. I zato se vara moderni čovjek kada kaže bit ću sretan onda kad budem imao, kada budem dobio to i to. Koliko god bilo dobro auto, automobil, još bolje hoću imati. Koliko god bilo dobro, dobro materijalno, po sebi u redu, ali moje srce hoće još. Zašto? Jer svoju beskonačnu dušu, srce, čežnju koja je u mene neiskorjenjiva, želim ispuniti tim. I što se onda događa? Događa se ovisnost. To je i u svim ovim ostalim jao izraženo. Zašto Isus kaže jao? Zato što taj čovjek je žalostan do kraja. On nikada neće uspjeti postići to što traži. Nikada njegova beskonačna težnja i čežnja neće biti zadovoljena, ispunjena, prožeta. I zato je nesretan. Jao vama koji ste sada siti. Dobro je biti gladan i onda utažite svoju glad. Žedni smo i utažit ćemo svoju žeđ. To je posve normalno, ljudski. I moramo se zato truditi i boriti i osigurati ljudima s kojima živimo, djeci, da imaju jesti. Ali zašto Isus kaže, jao vama koji ste sada siti? I na što se to odnosi? Kada svoju beskonačnu čežnju, unutarnju dušu, svoje srce, neizmjerno veliko i veće od svoda nebeskoga, hranim i ispunjam tjelesnim užicima, koji god to bili, koliko god oni bili dobri, koliko god oni bili sjajni, oni su premaleni za onu širinu moga srca. Moderni čovjek je na ovome području prihvatio kao svoje božanstvo svaku vrstu užitka. Kako čovjek postane ovisan o tom užitku? O bludu, o hrani, droga, što god bilo, uzme i ispunja srce s tim. I to zaista dadne jedan užitak i dade jedan osjećaj punine i zadovolji donekle moje srce i ispuni donekle moju potrebu. Ali onda u meni nezadovoljstvo i ja hoću još, i ja uzmem još i ja onda mislim, evo ga sad je, i u meni još veća glad i ja onda opet idem iz užitka u užitak, iz tjelesnog užitka u tjelesni užitak, sve više i više ispunjajući svoju besmrtnu dušu, čežnju, onim što nikako ne može ispuniti moju dušu, onim što nikako ne može ispuniti moje srce, do kraja za tim čeznem. I postajem nesretan. Ja sam nesretan i moja frustracija je velika. Ja sam nesretan čovjek i zato ja o meni. I moje srce postaje onda otežalo, teško. Kad Isus kaže, jao vama koji se sada smijete, možda oko prilike moderni svijet mi sugerira, govori, važno imati dobre osjećaje, važno se je dobro osjećati, pozitivno, budi pozitivan, budi veseo, budi nasmijan, budi s dobrim osjećajima, uživaj. Međutim, koliko god se čovjek dobro osjećao, koliko god moji osjećaji bili dobri i koliko god to po sebi bilo dobro, to jednostavno nije dovoljno. I u konačnici, jao meni, ako imam samo dobre osjećaje, jer to nije dovoljno za moje srce i moju dušu. I konačno, zašto Isus kaže, jao vama kad vas budu hvalili? Zato što
imamo nagnuće duboko u svojoj nutrini, čeznemo za prihvaćenošću, što je po sebi sjajno, čeznemo za poštovanjem, što je po sebi dobro, čeznemo za čašću. Ali ovdje uzimam to prihvaćanje od ljudi, pohvale, poštovanje kao svoje najveće dobro. Ali to, koliko god bilo dobro, nije dovoljno i ne može mi ispuniti srce i dušu. Zašto? Ama jer nisam za to stvoren. Što znači ići putem pakla? Jednostavno slijediti ova nagnuća koja su u nama prisutna, tražiti čast i hvalu i prihvaćenost, tražiti materijalna, odnosno dobra ovoga svijeta i u njima tražiti ispunjenje, prihvaćati užitke ovoga svijeta, tjelesne kakve god bili, i s njima hraniti dušu i živjeti dobrim osjećajima, samo njima i s njima se zadovoljavati i da je to to. Isus kaže, to je put u jao. To nije dobar put. I on nudi spas, nudi drugi put, nudi put u blaženstvo. Nudi put u blaženstvo, odnosno u ostvarenje ovoga što moje srce najdublje hoće. Kad Isus kaže blago vama, on izražava blaženstvo. Blaženstvo je stanje sreće, stanje potpune ispunjenosti, stanje onoga za što je ljudsko srce stvoreno, ispunjenja, ostvarenja smisla. I u konačnici sva blaženstva su usmjerena na ono što je Krist donio ovome svijetu. Kada pogledamo bogatstvo, daje mi nešto dobro. Kada pogledamo hranu, užitke, daje mi nešto dobro. Kada pogledamo dobre osjećaje, dobro mi je. Kad pogledamo hvalu, čast, dobro mi je. I postavlja se pitanje, ama što je taj Krist, gospodin, donio ovome svijetu? Kada i dalje imamo što imamo, što je on posebno donio ovaj svijet? Što je on donio veće od užitka, od materijalnog dobra koje je odlično, od svega ovoga što smo nabrojali? Što je to veće i što je to donio ovome svijetu? Kad i dalje postoje bolesti, patnje, smrt, umiranje, kao da se ništa nije promijenilo, kao da ljudsko srce ništa posebno novo nije dobilo. Što je donio? Donio je Boga. Krist je donio Boga. Donio je najveće moguće što može biti. Osobu, objavu onoga koji me stvorio, objavu onoga koji me ljubi, objavu onoga za koga sam stvoren. Donio mi je najveće moguće, Boga. I ja zbog svoje slabosti i uskogrudnosti mogu misliti da je to premalo, ali to je zapravo sve. Za sebe si nas stvorio, Bože. Za sebe i te naše beskrajne čežnje, veće od nebeskog svoda, možeš ispuniti jedino ti, te moje ponore i dubine i moju besmrtnu dušu i ova svrha najdublja koja u nama tinja, ti je jedini možeš ispuniti. Ti jedini možeš ući tu i dati to svrhu tu, jer si ti ta svrha, ti si to konačno dobro. Ti si taj najveći užitak, ti si to najveće bogatstvo, ti si taj najveći i najbolji osjećaj, ako ćemo tako već reći. Ti si ta najveća prihvaćenost koju mi može iko dati. To je u tebi. I kad Krist kaže blago vama, on hoće reći blago vama koji niste se zadovoljili manjim dobrom. Blago vama koji vjerujete da postoji veće dobro od onoga koje sada trenutno primam kao svoje zadovoljstvo. Blago tebi koji vjeruješ da je Bog najveće dobro i da On dolazi i hoće doći u tvoj život i ispuniti ga i dati mu konačni smisao i svrhu. Blago tebi, kada čovjek susretne Boga, kada čovjek primi njega, kada primi Kristovu objavu, Kristovo evanđelje, radosnu vijest, kada nanovo se rodi, kada primi Kristovu ljubav, on je dobio sve i njemu više ništa ne treba.
on više ništa ne čezne za ovim stvarima. Slobodan je od njih, uživa ih, ali mu nisu toliko potrebne da će se na njih vezati, da će o njima ovisiti na način da će ih uvijek iznova uzimati, postajati sve ovisniji i sve bolesniji. Koristi ih, ali je slobodan od njih. Trebaju mu, ali nije navezan, nego jedino na svoga Boga. I tu je to blaženstvo. I tu je ta sreća. Tu je sadržaj i tu je zapravo zbijeno sve ono što se nalazi, što govori Međugorje. Čitava poruka Međugorja je zapravo ono što donosi Gospa kroz svoje objave, kroz ukazanja, kroz poruke, je to Krista Gospodina, Evanđelje, nebo spušteno na zemlju. To je ono što mi susrećemo u svetoj misiji Euharistiji. Dolazak Božji nama. Zašto? Da nahrani našu najdublju žeđ, da napoji, nahrani našu najdublju glad, da napoji našu najdublju žeđ, da ispuni i prožme moje biće do kraja i prodahne me svojim božanskim životom. Jer zato smo stvoreni. Sve drugo je manje, sve drugo je nedovoljno, sve drugo ne ispunja. Zato, braćo i sestre, vrijeme je kratko. Brzo prolazi ovaj život. Brzo će proći. Prolazi obličje ovoga svijeta, kako kaže Pavao. Ali ja sam stvoren za nebo. Idem li sada prema nebu? Uvijek nas Evanđelje poziva na to da promijenimo svoj smjer kretanja, da posvijestimo si. Stvoren sam za nebo, stvoren sam za Boga. Nemirno je srce moje dok se ne smiri u njemu. Prolazi sve, proći će i bogatstva i sve, i užici. I što onda? I što onda? Zato poslušajmo ono što nam govori Evanđelje. Primimo srcu ovu radosnu vijest koja uistinu može osloboditi naše duše, ozdraviti ih. Primimo radosnu vijest da je Bog jedini dostatan, da je Bog jedina svrha i najdublji smisao koja me može ispuniti. Evo s tom vjerom da nam Krist Gospodin dolazi po izljevu svoga duha ovdje, primimo ga radosno iščekujući svetu pričest, molimo ga za čitav ovaj svijet koji je bolestan, koji traži zapravo Boga na svoj počesto iskrivljen način, molimo ga za sve duše koje su gladne i čeznu za Bogom, molimo ga za ranjeno čovječanstvo kojem je toliko potreban Bog, koje je toliko gladno i žedno, molimo ga za svoje bližnje koje vidimo da lutaju i za nas, da se istinski svi skupa obratimo jedinome, vječnome dobru. Amen.